Ali krize sigurno neće biti kad je naš hrvatski vaterpolo u pitanju, kako klubski, tako i reprezentativni. Ide nam u prilog ovi rezultati kroz lige prvaka, razne kvalifikacije i tako dalje. Ali sjajna vijest dočekala nas je ove subote. Dakle, Hrvatska Split Spaladium Arena dobila je domaćinstvo europskog prvenstva. Ona je najbolje da imamo pravog gosta. On je definitivno ime i prezime dopredsjednik Hrvatskog vaterpolskog saveza. Očekujem jedan veliki pljesak. Perica Bukić! Dobrodošao. O, prijatelji, dobrodošao, izvoli. Daj, da, to je pljesak, ajde, daj, još malo, ajde, ajde, pustimo. Pa tako. Pa, je, pa znate, pa znate pljeskat kad igra HOK Gorica, odnosno HNK Gorica, odnosno košarkaški klub Gorica i tako dalje. Morate pljeskati kad je vaterpolo. Zašto? Europsko prvenstvo su dobili, Pero. Hvala ti lijepa na dolasku, sjajne vijesti. Pa sjajna vijest, točno. Evo, jučer u Amsterdamu na sjednici Lembirova mi smo prezentirali svoju kandidaturu. Naravno, to je zadnji korak bio. Mi smo već mjesecima bili aktivni po tom pitanju. Prikupili sve potpore od grada Splita, Splitsko-dalmatinske županije, Hrvatskog olimpijskog odbora, Ureda za sport i kao konačno potporu Vlade Republike Hrvatske za organizaciju tog najvećeg kontinentalnog natjecanja, europskog prvenstva. U godini kad se ne igra ni svjetsko prvenstvo, ni olimpijske igre, znači to je 2022. će biti jedino takvo veliko natjecanje u svijetu vaterpola. Split kao grad sporta, grad vaterpola, koji u ovom trenutku ima, odnosno već dugi niz godina, tri prvoligaša, od kojih Jadran Splitski je uspio izboriti plasman uz Juga i Mladost, koji su imali pozivnicu. Uspio kroz kvalifikacije izboriti nastup u Ligi prvaka. Mornar je u Len Kupu. Pošk također aktivan u regionalnoj A1 i prvoj Hrvatskoj ligi. Tako da, evo, mislim da smo napravili jedan lijep i veliki posao. Ono što mene veseli, nakon jedne fantastične organizacije Europsko prvenstvo u Zagrebu 2010. godine, kad smo od svih čelnih ljudi Lene dobili priznanje da je organizacija bila na maksimalnoj razini, osvojili zlatnu medalju. Evo, imamo prigodu ponoviti to za, evo, koju godinu u Splitu, ja se nadam sa istim sportskim uspjehom. Koliko je važno bila u stvari ideja u Hrvatskom vaterpolskom savezu da se kandidira baš grad Split u nekoj želji, viziji, projekciji? Ja znam da vi ne prepuštate ništa slučaju u savezu, da se podigne taj vaterpolski duh u Splitu koji je prisutan, ali koji je onako malo, ono, ima išijas lumbalno, malo koljena i tako dalje, štekaju i tako dalje, ali da se to malo podigne na jednu višu razinu baš kad je grad Split u pitanju. Pa Split je, ako uzmemo povijest, prije svega koljevka vaterpola u Hrvatskoj, znači tamo 1908. prva utakmica se igrala upravo. Dobro, mogao je biti Dubrovnik, hoću kazati, dakle, mogu se ići sa Dubrovnikom. Da, naravno. Split ima jednu lijepu tradiciju. Split je u konačnici organizirao europsko prvenstvo 1981. davne 81. godine, gdje su još uvijek ti bazeni, taj kompleks je od tada. Ono što je sigurno je da uzeš u obzir ostale vaterpolo sredine, Dubrovnik, Šibenik, Rijeku, Zagreb, da Split ima zaista najlošije uvjete obzirom na broj klubova. Znači, oni imaju tri muška, dva ženska prvoligaša. Rade u izuzetno, rekao bih, teškim uvjetima u odnosu na mogućnosti treninga na broj tih bazena. I podneblje koje je logika stvari da bude. S jedne strane. S druge strane, nama je Split izuzetno zanimljiv. Znači, sigurno da je jedan od naših najvažnijih vaterpolo centara je Split. Mene osobno zaista veseli podizanje Jadrana, koji ima jednu veliku tradiciju, koji je bio nekoliko puta prvak Europe. Koliko godina sad slavi? Jadran će slaviti 100 godina, sad 2020. čini se. Sve idete, jao, to mi se sviđa. Kad ne, ništa nije slučajno. Skrbi se o... Novi naš od prije par dana, novi predsjednik Saveza, tako je. Vaterpolo Saveza i Mladen Drnasin, dosadašnji naš član upravnog odbora, ali također do predsjednik Jadrana, Splićanin, koji je tamo igrao i u Jadranu i u Pošku. I evo, kažem, nije slučajno, naravno, mislimo da
Split zaslužuje jedno takvo veliko natjecanje. Europsko prvenstvo je zaista u vaterpolu veliko. I to može stati u rang mediteranskih igara, mislim, u tom kontekstu, ajde, reći to da veliki natjecanje. Mediteranske igre su po brojnosti puno veće, međutim, po važnosti je Europsko prvenstvo neusporedivo važnije. Zato je govori, da Split ga nije imao. Bilo čega i kažem... U modernoj Hrvatskoj, jel? Nadamo se, imamo dovoljno vremena, ono što je lijepa priča je da ćemo mi sad iskoristiti ovaj period, malo animirati još više splitske klubove, naravno. Zahvala gradonačelniku Splita uz predsjednika vlade. Znači, to su ključne osobe koje su nam pomogle u ovom projektu dobivanja organizacije i bez njihove pune potpore, bez onog zadnjeg dopisa, odnosno potpore vlade, odluke vlade, mi sigurno ne bi dobili ovo domaćinstvo. Mm-hmm. Imali smo jaku konkurenciju. Francuska, Rusija, Malta, jel? Tako je. Mm-hmm. Tako je. I ono što je važno, kad smo spomenuli grad Split, mislim da je ovo u samostalnoj Hrvatskoj njegov prvi samostalni domaćinski nastup prema Europi ili svijetu. Mediteranske igre je okej, okay, atletsko prvenstvo sve stoji, rukometno su organizacijski dio, ali ovo baš će biti Split i Spaladium Arena. Šta ćete, kopat ćete temelje ili stavljate onaj umjetni? Pa ne, Spaladium je posložen vrlo dobro što se tiče tih mogućnosti... Improvizacije, jel? Pa improvizacija, rekao, uređenja objekta, obzirom da je na samo dnu, da nema ispod garaže, nisu ispod, nego su okolo, tako da... Pa onda nema problema sa stavljanjem. Nije nikakav problem sa postavljanjem dva plivališta, jedno će biti na natjecateljsko, drugo će biti za zagrijavanje, manjih dimenzija, naravno. Spaladium je napravljen tako da je dosta okomitiji, recimo, od ostalih tih arena i zagrebačke i beogradske. Imamo jedno prekrasno iskustvo, sportsko, naravno, nažalost, ne rezultatsko. 2016. Evropsko prvenstvo bilo u Beogradskoj areni i to je zaista izgledalo veličanstveno. I očekujem da će biti u Splitu još i bolje. Znamo što Split daje, što je sve dao hrvatskom sportu i koju tradiciju ima, koliko ljudi vole sport. Hrvatska reprezentacija u Splitu u borbi za... Mi se uvijek borimo za najveći trofej. Dobro, ali igramo, za odličije. Kad igramo doma, onda je to još i korak više. Jel? Jasno. Pero, jesmo te šta nagrađivali u zadnje vrijeme? Ne pitam, pa. Jesmo sa zlatnim olimpijskim svjetskim medaljama. Odlično, evo. A Tina će ti sad uručiti jednu zlatnu medalju sporta tako nedeljom. Tako je, zlatnu medalju sporta nedjeljom. Na uspomenu, na Isi dan da si bio u emisiji Sport nedjeljom, onog trenutka, ajmo jedan veliki pljesak, wow. Kada je Hrvatska, odnosno Split, dobila domaćinstvo Europskog prvenstva 2020. godine, 22. godine u vaterpolu. Pero, hvala ti lijepa na dolasku. Mi smo uvijek tu za vaterpolo. Hvala vama na lijepoj emisiji. E da, idemo dalje i ostanite dalje uz program Sporta nedjeljom.